uputili smo završni apel da ne kultura dijaloga, koja je nažalost danas često prisutna u političkim raspravama, a nerijetko graniči sa izričajima vulgarnosti, dovodi hrvatske građane u situaciju da ne žele izaći na izbore. Često se pitaju, a kome dati glas? Svi su isti. Želimo napomenuti da i ne izlaskom na izbore ipak se glasuje, ali tada prepuštamo drugima da odlučuju u naše ime, a sami si uskraćujemo mogućnost čina građanske odgovornosti. Stoga smo pozvali sve naše, prije svega vjernike, ali i dobre volje, da ne glasuju protiv nekoga, nego da svojim glasom podrže one čija dosadašnja djela pokazuju da im se može vjerovati. Jasno da svojim glasom i kazne one koji nisu ispunili takva obećanja. I završni odlomak. Zazivajući Božju pomoć na sve građane Republike Hrvatske, a posebno na one koji se kandidiraju za budući saziv Hrvatskog sabora i preuzimanje zakonodavne, ali izvršne vlasti u našoj državi, učimo svima poziv da učinimo sve kako bismo rehabilitirali politiku i učinili je doista častnim poslom koji se ostvaruje u služenju građanima. Politiku koja ne nosi sa sobom vlasti probitak i prosperitet, nego se očituje u mukotrpnom uočavanju prioriteta i visokom stupnju etičko-moralne i političke odgovornosti u brizi za opće dobro. Istinski političar je onaj koji se ne koristi narodom kao nekom mitskom kategorijom, nego koji sa svojim narodom živi, prepoznaje njegove potrebe i zauzima se njegov boljitak. I tu navodimo riječi pape Franje. Citiram papu Franju. Da bi razumio narod, mora živjeti s narodom. Samo oni koji su živjeli s narodom, razumiju. Svim hrvatskim građanima da se ne daju zavesti od onih koji ukazuju isključivo na propuste,